Dobar dan, gospodine Jeliću. Dobar dan. Uistinu mi je drago da imamo u našem studiju priliku razgovarati s jednim hipnoterapeutom, čovjekom koji se bavi hipnozom, mentalnim treningom, vježbom, unapređenjem osoba. Jesam li dobro opisao ukratko ono što radite u svom životu? Odlično ste to opisali. Upravo sam ta osoba koja se bavi hipnoterapijom, mentalnim treningom poslovnih ljudi, sportaša i ljudi kojima je upravo ovo namijenjeno. Koji su to ljudi? Svi oni koji u životu žele učiniti jedan napredak prema više, bolje, kvalitetnije i ono što današnji trend života zahtijeva. Koliko je to naporno, ta promjena? Pa to ovako kada spitam da li za maštanje treba napor? Ne. Vjerojatno ne. To znači ukoliko imamo dozu, želju da u životu nešto napravimo, učinimo puno više, onda smo upravo spremni za ovakav pristup i nastup za promjenu. Što to uključuje? Pa jednostavno to uključuje obično susrete, jedan na jedan ili grupne susrete osobe ili osoba koji na neki način se suočavaju s osobom koja se zove hipnoterapeut ili hipnotizer, da bi u određenom vremenskom roku na neki način potakli mozak na određenu vrstu promjene. Hipnoza, možda da počnemo s tim, je nešto što ljudima otprilike imaju ideju da će nakon što dođu kod vas, sjednu u fotelju, vi ćete ih izbaciti van kontrole, oni neće znati šta rade i nakon toga će lajati i skidati se. Istina? Sve što ste rekli je istina, ali iz vaših usta. Znači u perspektivi, u stvarnosti to izgleda puno sasvim drugačije. Znači u stvarnosti osoba koja dođe kod hipnotizera je osoba koja na neki način je donijela odluku da želi napraviti promjenu. U toj promjeni, kad krećemo od riječi koja se zove hipnoza, znači kad je prevedemo sa grčkog, ona znači san ili na neki način spavanje, to ne znači da osoba spava u prisutnosti hipnotizera, to samo znači da osoba na neki način ulazi u jedno stanje blagoga transa, blagoga drijema, da bi od osobe koja se zove hipnotizer primila sugestiju koja ulazi u njezinu podsvjesnu stvarnost i čini određenu promjenu u smjeru koji su se prije toga dogovorili. Ta sugestija može biti bilo što? Ta sugestija, ciljana sugestija, zavisi od okolnosti u kojoj osoba želi napraviti promjenu. Znači, recimo, želim biti bolji u nečemu. Upravo tako. Koliko želite biti bolji u nečeme, tada sa osobom izrazite svoju želju da bi napravili određeni dogovor između mene i vas, sastavili određenu sugestiju koja će potaknuti takvu promjenu. To je recimo terapeutski pristup. Tako je. Ali onim čim se vi bavite uključuje i rad sa grupama, odnosno rad na nekim drugim ciljevima, a ne samo poboljšanje, oporavak podsvijesti, čišćenje traume ili nešto što obično imamo ideju da je hipnoterapija. Tako je. Znači, hipnoza ima nekoliko pravaca. Znači, ona može ići u smjeru kao izlječenja ili u smjeru iscijeljenja ili na poticanje određenih promjena, kao što je u poslovnoj stvarnosti koncentracija, motivacija i fokus, ili možete otići u onu drugu krajnost koja se zove zabavljačka ili takozvana scenska hipnoza, ili možete otići u onu krajnost gdje stomatolozi rade određenu vrstu operacija ili u stanju hipnoze. Znači, kada spominjemo ovu prvu koja kaže da je to scenski nastup, onda tu na neki način postoje određene zakonitosti pod kojim uvjetima i na koji način osoba pristupa, nastupa na sceni jednostavno da bi izvela na neki način show, da bi to bilo zanimljivo za publiku. Znači, dobro, recimo oko tog šova. Taj show je, obično mislimo kad gledamo tako nešto da je to sve već dogovoreno. Da je to unaprijed dogovoreno, da su to glumci, da tu nema nikakvog pravog efekta hipnoze. Tek kad sjednemo u fotelju i kad nam se stvarno nešto dogodi, onda znamo da djeluje. Gdje je tu granica? Kad čovjek stvarno bude prepušten vama i da radi nešto što, recimo, ne da ne želi, ali nije očekivao da može? Ima jedna zanimljivost. Znači, svi oni koji gledaju s one tamo strane na scenu imaju osjećaj da je svaka osoba koja na sceni je pod utjecajem ili pod kontrolom hipnotizera, što nikako nije istina.
Znači svaka osoba koja dođe na binu upravo je dobrovoljac na neki način, koja ovisno o okolnosti u kojoj se nalazi čini ono što bi inače činila u stvarnom svijetu. To znači ovako, ako se šou radi, primjer nazvam, u noćnom klubu. Znači u noćnom klubu osoba na neki način nju uvjetuje okolina. Što se dešava u noćnom klubu, sve ono što bi se inače dešavalo u noćnom klubu, ali pod pojačanom sugestijom osoba će činiti nekakve stvari koje za osobe preko puta koje gledaju izgleda kao nešto nevjerojatno. Znači, na neki način svi smo mi sudionici i dobrovoljci svega onoga i svih izbora što izvodimo u životu. Koliko to nevjerojatno može biti nevjerojatno? Pa to nevjerojatno ide jako daleko. Kao, na primjer, kad uđete u jedan dio hipnoze kao što je hodanje po vatri, kao što je hodanje po staklu, kao što su nekakve stvarnosti... Čekajte, oni ne osjećaju bol onda? Oni nikako ne osjećaju bol, jer na neki način oni se poistovijete s tom istom stvarnošću koja se zove vatra. To je ovako, naš logički ili analitički um nikako ne može da prihvati tu informaciju. Jer je to za, pazite ovako, riječ koja se zove nevjerojatno. Međutim, kada pristupite u takvu okolnost, onda počinjete upravo raditi to što radite, da pređete preko vatre, pređete na drugu stranu i da niste osjetili bol. E sad, čiji to izbor i čiji utjecaj? Naš, osobni. Znači, mi smo odlučili da vjerujemo da ćemo preći tu vatru sa ciljem da ne osjetimo bol. Tako? Dakle, opeći ćemo se fizički, ali nećemo mentalno. Opećemo se nikako. Nećemo se opeći ni fizički, ni mentalno. Znači, nema posljedica na... Nikakvih posljedica jednostavno. Ne. To obično kažu zato što prebrzo pretrče. Na neki način imamo jednu drugu priliku kada osoba koja dođe kod zubara, zubar osobu na neki način uvede u jedno posebno stanje da mu u određenom dijelu vilice, znači utrne vilica kao da je dobila injekciju, izvadi zub, a da osoba to ne osjeti jednostavno. Znači, bez injekcije izađe iz tog stanja i osoba kaže gotovo, da, gotovo je. Znači budna, svjesna, ali pomaknuta. Osoba je samo na neki način ušla u jedno stanje drijema i ona je svjesna da se nešto dešava u njezinim ustima, ona je svjesna da zubar nešto radi u njezinim ustima, jedino što je osoba disocirana u trenom tog stanja i nalazi se negdje na nekoj lijepoj plaži i upravo uživa u toj stvarnosti. Između tog, znači sad jedne strane šova i druge strane ovo je neka anamneza, odnosno nekakva ne amputacija, nego kako se zove? Anestezija. Anestezija, naravno. Znači između anestezije i šova postoji jedno veliko područje hipnoze ili ovog vašeg rada koji se može primijeniti na svakodnevni poslovni život. To je možda nam najzanimljivije, pa nam recite kako to izgleda za neku tvrtku koja bi recimo htjela pomoć u tom području. Pa upravo tako, hipnoza je jedno prirodno i urođeno stanje uma. To znači da vi i ja svakodnevno ulazimo u to stanje preko nekoliko stotina puta. E sad, koja su to stanja? To su sva stanja gdje smo mi na neki način fokusirani na određenu radnju, a u istom momentu na neki način smo disocirani od svih distraktora ili zvukova, glasova, okoline što se dešava oko nas. To primjer iz privatne stvarnosti, dok gledate televiziju, vi ste upravo uživili se u tu stvarnost koja se dešava upravo na vašoj televiziji, dok čitate neku dobru knjigu, dok se vozite u automobilu na ravnoj cesti, pa nakon nekog vremena shvatite da ste propustili određeni krajolik, da ste upravo došli tamo gdje ste trebali doći, a niste primijetili da ste sve to na neki način... To je hipnoza? To je čista hipnoza, jednostavno. Ne. U poslovnoj stvarnosti, kako se može pomoći poslovnom čovjeku? Upravo na način da zadatke koje obavlja u datom vremenu obavi sa što više, što brže, što bolje. Upravo tu hipnoza je ta koja na neki način dozvoljava, pomaže da svaka osoba zadobije vrhunsku koncentraciju, vrhunski fokus i pomaže kod motivacije. Kad dođete u neku tvrtku koja recimo treba vašu pomoć u ovom dijelu, kako proces počinje? Pa proces je jednostavno, kao i svako predavanje ili svaki način upoznavanja, da se ljude najprije opusti, da shvate da imaju preko puta sebe osobu koja upravo želi samo jednu stvar. Da oni urade i dobiju ono što žele. Što žele? Da budu fokusirani,
da budu koncentrirani i da budu motivirani sa onom i na čemu rade. Znači osoba koja, ajmo reći u stvarnosti se zove coach, ako na neki način priđemo iz te stvarnosti, onda dođemo do riječi koja se zove učitelj ili trener. Učitelj ili trener vodi osobu do cilja, kao i u sportu, kao i u svim drugim stvarnostima. Svaka poslovna osoba ima na nešto što se zove cilj i treba ga provesti kroz proces. Da bi ga provela kroz proces na kvalitetan način, ona mora biti svjesna svih prepreka koje se nalaze na putu do cilja. Ukoliko osoba ima nekog sa strane ko će u datom momentu, u datom vremenu na neki način dočarati kako i na koji način elegantno, brzo, svrhovito preći taj cilj, onda ćete vidjeti da smo izbjegli nešto što se zove stres i da smo ostvarili cilj onako kako treba. Dakle, to je u stanju opuštenosti je maksimalna efikasnost. Upravo tako, stanje mira, stanje opuštenosti. Stanje opuštenosti možemo poistovjetiti sa ljenošću. Ovdje se radi o jednoj drugoj vrsti opuštenosti. Znači, to je opuštenost iz koje uvijek imate izbor. Znači, da na datu situaciju, to je ono kad ja kažem što je to hrabrost. Znači, hrabrost je stanje ili hrabrost je emocija koja me omogućava izbore na date situacije. To ne znači, ili da li to znači da takva osoba neće nikad osjetiti strah? Da, osjetit će strah. To je trenutak iz koje prelazi u hrabrost. Jer strah kao strah je dobar, jer upravo poručuje da nastala situacija nosi određene rizike i da treba preći u poziciju straha da bi se dati rizik razriješio ili na neki način da bi ga se potaklo da što brže i što prije, što bezbolnije izađe iz takve situacije. Kad uđu tvrtke u rad s vama i vi s njima, dolazi li do promjene u njihovom međusobnom odnosu neovisno o tim treninzima? Znači, komunikaciji, da li, recimo sad ja kao djelatnik neke tvrtke imam neki strah prema nekom poslu, pa to baš ne govori se šefu često. Čujte, ja se bojim ovoga, kako sad da to radimo? Ovo je zanimljivo pitanje, jer upravo dolazi do jedne stvarnosti koja kaže da osoba preko puta mene, koja je poslovna osoba, koja je upravo njezin zadatak je da sa određenom količinom sigurnosti razrješava date zadatke, dođe u situaciju da kaže u određenom momentu ja mogu i da ne mogu ovog momenta razriješiti taj zadatak. To ne znači da neću u sljedećem ciklusu, vremenu i tako dalje, tako dalje. To ono što ja kažem da poslovna stvarnost ne trpi riječi kao što je ne mogu, neću i ne znam. Ja uvijek mogu da mogu, ali ja uvijek mogu i da ne mogu u određenom vremenu. To samo znači jedno, da sam spreman i za više, bolje i efikasnije. Kako raste onda firma kroz ovakav jedan trening? Što se događa? Pa to se vidi u timskom okruženju. Znači tim ljudi koji na neki način su usmjereni na jedan zadatak, poboljšavaju se na svim elementima. Da li to bilo komunikacija, da li to bilo međuljudski odnosi, da li to bilo rezultat i tako dalje, tako dalje jednostavno. Rekli ste da je primjenjivo u sportu, znači vrlo slično stvari sa sportom. Isto tako, znači sve segmente ovoga pristupa može se primijeniti u segment sporta. Jer kad postoji dvije stvarnosti, znači postoji jedna stvarnost i u sportu i postoji jedna stvarnost u poslovnoj sferi, ili smo usmjereni u cilj ili smo usmjereni u zadatke. Većina onih koji je usmjerena u cilj na neki način će doživjeti u određenom momentu preveliku količinu stresa. Ako idemo zadatak po zadatak, onda ćemo shvatiti kako se jednostavno stiže do cilja na specifičan način, jer poslije posla mi imamo i druga okruženja, kao što su obiteljska okruženja, kao što su prijatelji, kao što su i odmori, zdravlje i tako dalje. Znači, što efikasnije razriješimo zadatke u poslovnoj stvarnosti, to ćemo biti spremni i za one druge uloge koje igramo. Uloga oca, uloga sina, uloga žene, majke i tako dalje. Jesu li te uloge, je li to primjenjivo sad recimo, znači na poslu smo naučili nešto što možemo koristiti na poslu, a da li kako to primijeniti sad i u obiteljski život? Jer postavimo li radnici u obitelji ili ima način da se ti zadaci u stvari koriste kao obrazac koji onda primjenjujemo u životu? Pa po meni ključno je ta uloga. To znači ovako, kada izađemo iz poslovne okoline i dođemo svoju obiteljsku stvarnost, jednostavno sve što trebamo napraviti je da promijenimo samo ulogu. Znači neke uloge smo zadobili rođenjem, muško, žensko, neke uloge smo zadobili po nacionalnosti, po vjeri,
Od momenta kad smo doma i ako smo žena ili majka, uđemo u ulogu majke i igramo ulogu majke. Znači, izlazimo iz uloge poslovne žene koje smo do tada igrali i automatizmom prelazimo u neku drugu ulogu. Igranje uloga je ključno. Ukoliko dođemo doma i ostanemo u ulozi poslovne žene, a imamo djecu, onda ćemo shvatiti kako doza nestrpljenja, stresa, bilo koje vrste jednostavno utječe i na nas i na našu djecu. Osvijestimo tu činjenicu, sad smo došli s posla, ali i dalje smo pod stresom. Koji su neki alati možda ili prijedlog koji bi dali ili na koji način prijeći iz uloge u ulogu, a ne sad samo si reći, dobro, sad sam ja kod kuće, sad moram biti majka. Super. Ovo je isto dobro pitanje. Na neki način, ako imamo u svom portfelju određene alate ili koji će nas dovesti do stupnja svjesnosti, da smo uvijek svjesni da smo prešli iz uloge u ulogu, tada smo na pravom tragu i na pravom mjestu. Koliko nemamo, kroz proces hipnoze, samohipnoze, znači mi osvještavamo naše uloge, osvještavamo sve to što je na neki način za nas prihvatljivo u tom momentu i onda smo oslobođeni te naše napetosti unutra koju svaka osoba u današnjoj stvarnosti, osobito zapadnog svijeta, nosi sa sobom i bori se sa njom. Znači, kad bi rekli da je stres bolest današnjice, ja vjerujem da bi se svi složili u toj stvarnosti i upravo je to tako. Znači, da bi ga izbjegli, moramo imati neki svoj antivirusni osobni program kojim ćemo na neki način sebe rješavati napetosti. Rekli ste samohipnoza. Koliko je razlike? To dođem kući pa pred ogledalom mašem satom i onda se srušim? Ili koji je ulazak u samohipnozu? Odnosno koliko treba da neko ko prvi puta dolazi kod vas nauči nešto o samohipnozi i da može primjenjivati? Pa kao što sam rekao na početku, postoji razni pravci hipnoze. Jedan od njih je pravac koji se zove samohipnoza. Znači, u jednoj sferi postoji nešto kad vi dođete kod mene i ja s vama napravim nešto što se zove heterohipnoza. Znači, ja vas hipnotiziram, u stvari uvedemo u to posebno stanje gdje ste vi na neki način fizički opušteni, međutim, jako ste visoko fokusirani na ono što ja vama govorim, znači na moj glas. U stanju samohipnoze, vi ste prije toga došli kod mene, prođemo kroz taj proces i dobijete određeni znak da samostalno možete po volji ulaziti u to stanje. Bilo gdje, osim na jednom mjestu dok vozite automobil. Ali zato možete prije sebi dati sugestiju koja kaže dok vozim automobil, ja sam siguran, miran, staložen i tako dalje, tako dalje. Znači sve ono što mi treba da obavim tu radnju. Tako da tu samohipnozu ili samohipnozu kada na neki način usvojimo i mi sami na neki način sebe programiramo za bilo koju okolnost koja će nam prići. Ovo sad potiče više na meditaciju. Koliko je razlika između meditacije i samohipnoze? Šta je tu ključno? Pa ključna je jedna stvar koja kaže ovako ne. Samohipnoza je cilju usmjerena, znači ona je striktno usmjerena na to nešto. Kod meditacije mi smo na neki način u stanju mira i staloženosti, prepuštanja nečeme. Dok u hipnozi mi idemo ciljano da bi sebe potakli da u nekoj budućoj radnji se osjećamo upravo onako kako bi željeli da se osjećamo. Znači meditacija sa dugoročnim posljedicama. Upravo tako. Kako doći do vas? Jednostavno. Centar hipnoze ili Akademija profesionalne hipnoze nalazi se u Zagrebu, Balokovićeva 67, gdje na našoj stranici www.hipno.eu možete u svakom momentu kontaktirati određenu osobu koja će vas dalje uputiti na ostalu proceduru. Hvala vam lijepo. Hvala i vama.